Propis kraćenja kose kod žena. Što se tiče iskraćivanja kose kod žene, nije poznata zabrana toga. Poznata je zabrana brijanja ženine glave, tako da je ženi zabranjeno brijati glavu, to jest skroz ukloniti kosu. Skraćivanje kose zbog njene dužine ili gustine nema zapreke, ali to skraćivanje mora biti na lijep način, to jest davati lijep izgled ženi, koje će ženu činiti zadovoljnom kao i njenog muža. Treba napomenuti da u tom skraćivanju kose ne smije biti poistovjećivanja sa ženama kafirkama. Ako je kosa duga ili gusta i žena skrati dio kose, nema zapreke, pogotovo ako znamo da duga kosa predstavlja ženi teškoću vezano za njeno pranje i češljanje. Također dozvoljeno je skraćivanje kose koje će uljepšati ženu i zadovoljiti njezinog muža kao i nju samu. A što se tiče brijanja ženine glave, to jest kompletno uklanjanje kose, to nije dozvoljeno osim u slučaju bolesti ili opravdanog razloga. A Allah najbolje zna.